Svi smo do današnjeg dana čuli za apokalipsu. To bi značilo uništenje svijeta kojeg poznajemo. Možda netko pomisli da će nas uništiti naše nuklearno naoružanje u slučaju nekog novog svjetskog rata. Možda netko misli na sudnji dan koji će neminovno doći i kada će prestati život koji smo do tada poznavali jer će nastati novo nebo i nova zemlja prema Božoj riječi zapisanoj u Bibliji. Mi vrlo dobro danas znamo kako su nestale neke civilizacije poput starih Rimljana, Maja, Astejka, Inka. Među njima se raširio strašni nemoral i bezakonje. Pojelo ih je vlastito zlo. Jednostavno su nestali, uništili su se, Poslušajmo sada o kakvom uništenju naroda govori jedan čovjek koji barata određenim informacijama. Dobro se zamislimo nad sadašnjom situacijom i zapitajmo se prijeti li našem narodu uništenje. Svećenik Robert de Grandis je član družbe Svetog Josipa, a od 1979. godine potpuno je posvećen službi u karizmatskim katoličkim zajednicama, točnije službi ozdravljenja. Središnja poruka koju on širi je Božja ljubav i ozdravljavića snaga opraštanja. I tako je dotaknuo tisuće ljudi diljem svijeta, a mnogi je i ozdravio, oslobodio. Otac Robert de Grandis podsjeća nas na jednostavnost poruke Evanđelja, ljubiti i ozdravljati. Ljudi diljem svijeta dotaknuti su porukom koju otac de Grandis širi putem radija, televizije, seminara i svojih knjiga kojih ima više od 30 prevedenih na 15 svjetskih jezika. On u knjizi Ljubav oprašta tvrdi kada prema nekome osjećamo gočinu, nekoga žalimo toliko da mu ne opraštamo, otvaramo đavlu put u svoj život – Mnoge obitelji, a kamoli cijeli narodi uništeni su zbog neopraštanja, gorčine, žaljenja i mržnje. Čvrsto sam uvjeren da ti osjećaj podvrgavaju ljude demonskim silama. Vidio sam to i iskusio sam mnogo puta kako djeluju duhovi neopraštanja, duhovi besa, duhovi gorčine, duhovi mržnje. Piše otac de Grandis i dodaje Dr. Lorin Svein, koji piše o duhovnim uzrocima bolesti, također kaže da kada se skrivamo u gorčini, mržnji i neopraštanju, na kraju podležemo fizičkoj bolesti. Ako se ne riješimo tih negativnih osjećaja, ako dopustimo da neopraštanje bude dio nas, onda će to nakon nekog vremena utjecati na naše fizičko stanje manifestirajući se kao bolest. Ruth Carter Stapleton također tvrdi da je cjelokupno značenje službe unutarnjeg iscjeljivanja povezano s ljudskom otvorenošću za primanje oproštenja i praštanje drugima. Slažem se sa time da kada tražimo oprost i pokažemo ga, time zatvaramo vrata zlu. Dalje upozorava, svijet oko nas je u nemiru to je zato što je u srcima ljudi zbrka sve što vidite u svijetu oko sebe odraze onoga što je u srcima ljudi ljutnja duga i ogorčenost leže u korijenu svih zločina i zvjerstava počinjenih u našim gradovima psiholozi i psihijatri koji rade sa zatvorenicima kažu da su uglavnom ispunjeni ljutnjom najčešće usmjerenom na vlastite roditelje oko 95% osuđenih za zločine dolazi iz razorenih obitelji u kojima su imali razna negativna iskustva ljutnja traži oduška i zato se kod njih tako često uočava antisocijalno ponašanje obilježeno brutalnošću prema zatvorenicima i Francis Maknat kaže da povjerenje u duha svetoga uvelike olakšava proces ozdravljenja, isto vrijedi i za oprost. Kad ljude vodi duh sveti, on samo svještava o neodoljivoj potrebi opraštanja drugima, a ujedno im omogućuje da to čine sve potpunije. Duh sveti je uvijek onaj koji nas poziva na oprost. Pozvani smo jedni drugima prenositi Kristovu ljubav po sakramentu krizme, svaki, baš svaki katolik je ovlašten i dužan biti svjedokom gospodinove ljubavi. Jedan od načina da izvršite ovaj mandat povjerenja je moliti se s drugima i za druge. Kada to učinite, kada se otvorite u molitvi s drugim i za druge ljude, tada i vi i on doživljavate izceljujuću moć ljubavi. Kaže, i daje molitvu po kojoj su ozdravile tisuće ljudi diljem svijeta. Evo te molitve, poslušajmo je, molimo je. Molitva oprosta oca De Grandisa. Gospodine Isuse Kriste, danas te molim da oprostiš svakoj osobi koja me povrijedila u mom životu. Znam da ćeš mi ti dati snagu da to učinim. Hvala ti što me voliš više nego što volim sebe i što želiš moju sreću više nego što ja želim sebi. Gospodine Isuse, želim se osloboditi osjećaja žaljenja, gorčine i neopraštanja prema tebi, koji su se javljali u meni kad god sam pomislio da moje obitelji šalješ smrt, poteškoće, financijske nevolje, kazne i bolesti. Gospodine, u ispovjedi sam ti priznao svoje grijehe, mane i slabosti. Sve što je jako loše u vezi sa mnom i što mislim da je loše, jer ti si mi sve oprostio, opraštam i ja sebi. Sve okultne prakse, seanse, pravljenje horoskopa, proricanje sudbine, bacanje uroka, da sam zlostavljao tvoje ime, da te nisam obožavao, da sam povrijedio svoje roditelje, da sam se napio, drogirao se. Opraštam sebi sve grijehe nečistoće, preljuba, pobačaja, krađa, laži. Opraštam sebi danas. Hvala ti gospodine za tvoju milost u ovom trenutku. Dok nastavljaš moliti, oprosti od srca svoje majci, ocu, braći i sestrama, ženi, mužu, djeci, svojoj rodbini, kolegama na poslu, susjedima, svom svećeniku, svim javnim osobama, poslovdavcima, učiteljima, prijateljima. Konačno, molite za milost oprosta za onu osobu u svom životu koja vas je najviše povrijedila, koju smatrate svojim najvećim neprijateljem, za koju ste rekli da joj nikada nećete oprostiti. Valati Isuse što sam slobodan od zla neopraštanja. Neka me tvoj Sveti Duh ispuni svjetlom koje će obasjati sve mračne kutke mog uma. Amen. Čuli smo rješenje postoji da ne bi nestali, to jest bili uništeni naši narodi. Zaista su mnogi ljudi zadojeni mržnjom i neopraštanjem zbog takvih loših osjećaja može i rat buknuti među ljudima. Međutim, učinimo se svoje strane da se to ne dogodi. Svatko neka moli od danas za ljubav i za prijateljstvo, ali i za snagu da može oprostiti svome bližnjemu. Svi koji su molili za oproštenje dobili su ga i preporodili su se. Velika je snaga kada znamo oprostiti od srca. Možda mislimo da to ne možemo učiniti. Mi zaboravljamo da je Bogu sve moguće i da nam On može i za to dati svoju milost. Kada doživimo taj divni preporod u svome životu, zahvalimo Bogu od srca na milosti koju nam je udjelio. Nadalje, molimo za druge, za čitav svijet da svi idu putem dobra, da ljudska srca budu ispunjena ljubavlju tako ćemo se uspješno spasiti od svih predstojećih nevolja tako neće doći do nikakvog uništenja nego zapravo procvata u životu svih ljudi ako vjerujemo u snagu molitve još danas ćemo početi moliti za sebe i za čitav svijet